Predstave pod otvorenim nebom igraće u Umaškoj jezgri iza galerije Marin. Malenića trg iza galerije najavio je gradonačelnik Umaga biti preuređen i u buduće namijenjen umjetnicima. Na moju veliku radost, poslije 15 godina truda da to stavim u funkciju, ove godine se to izrealizirat će se. Sa Zlatnim lavom surađujemo od samog početka, tako da nikad nismo ovako tijesno, sad smo zaista partneri. Trg je bio neprimjećen, a sada dobiva novu funkciju. Osim teatra, on može služiti kao koncertni i izložbeni prostor. Broj 13, tako Zlatnom lavu, znači novi početak. Kriza se odrazila i na organizaciju festivala, no financijska konstrukcija je ipak zatvorena, a kriza otvara nove mogućnosti. Onda kad je najgore i kad ti se čini na trenutak da ne može biti gore, upravo onda čovjek je prisiljen smišljati neke nove situacije da bi preživio. Tako se i ovdje dogodilo da uvijek je kada dođe ovakve velike krize kakve su došle, uvijek zahvati ta kriza se najviše poznaje na leđima umjetnika. Publika će gledati zajedničke projekte nekoliko autora koji su se izvan institucije izborili za financiranje svojih ideja. U tom smislu, kaže umjetnički ravnatelj Zlatnog lava, možemo govoriti o poticajima u kulturi. Mi ćemo gledati projekte koji su se morali strašno boriti da bi se uopće dogodili. Znači, to je pod navodnicima, svi su morali negdje prositi da bi mogli isprositi, da bi mogli odigrati upravo ove teme koje oni žele igrati. Zlatni lav u Umagu ove godine traje od 29. lipnja do 6. srpnja.